Hrvatski kraljevski grad Knin i vjernici tog grada u prošli utorak proslavili su nebeskog zaštitnika svetog Antu Padovanskog. Svečano misno slavlje u crkvi Gospe Velikog Hrvatskog krsnog zavjeta predvodio je šibenski biskup Tomislav Rogić. Prije misnog slavlja vjernici predvođeni župnikom i dekanom u Kninu fra Markom Duranom te biskupom Rogićem i ostalim svećenicima u ophodu ulicama Knina od samostana svetog Ante do crkve Gospe od Velikog Hrvatskog krsnog zavjeta pronijeli su svećev kip. Šibenski biskup Tomislav Rogić u homiliji naglasio je kako je život svetog Ante znakovit, oslikava Božju providnost, Božje planove s ljudima koji nama često izmiču iz vidokruga. Istaknuo je kako je sveti Ante vjernicima drag jer se svatko s njim može poistovjećivati, a ako traži Božju volju i ako je spreman služiti, poučavati drugima, činiti dobro i istinu tražiti. I danas čovjeka gone svakojaki vjetrovi i valovi kockanja ljudskoga i one lukavosti što kroče put zabludi, kao da se 2000 godina okolnosti ovako opisane i nisu previše promijenile, samo svako vrijeme na svoj način. Ali izlaz je isti, tražiti istinu, tražiti Božju ljubav da nas vodi, Božju mudrost da nas upućuje. Onda se mogu ostvariti Isusove riječi iz Evanđelja: koji u mene povjeruju, bit ću s njima u sve dane do svršetka svijeta. To je i sveti Ante nastavio propovijedati i svjedočiti. Izjedala ga je revnost za dom Gospodnji, htio je mijenjati svijet i živjeti na slavu Božju. I na koncu, kako ne spomenuti ono što se u narodu najčešće o svetom Anti spominje u dnevnim, odnosno svakodnevnim sitnicama, da je on svetac kome se molimo za izgubljene stvari. Zašto baš svetom Anti? Zato što je Ante našao Boga, a Bog je našao Antu i učinio ga svetim. I to je najvažnija potraga u životu. Sveti Ante hrabro se uhvatio u koštac sa vlastitim slabostima i teškoćama vremena u kojem je živio, te je krepošću izborio svoj put u nebo. Danas, nakon tolikih stoljeća, svijetli njegov lik i svjedoči da se Evanđelje može živjeti, da se uz Krista mogu pobijediti sve nedaće. Zato ga, braćo i sestre, i mi danas slavimo i molimo, utječemo se njemu da nam od Boga isprosi, sveti Ante, onu istu snagu duha kojom si ti ustrajao u vjeri, onu istu snagu volje kojom si ti pobjeđivao grešnost i slabost ljudske naravi. Daj nam, isprosi od Boga, onu istu ustrajnost u življenju evanđelskih vrednota, na vještanju i svjedočenju Krista u našem današnjem vremenu.